U Zagrebu je stiglo tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića. Svečanost prate kamere Nove TV i naša Martina Bolšec koja nas čeka ispred Zagrebačke katedrale. Martina, što se sada događa? Po ovim trenucima još uvijek traje euharistijsko slavlje koje predvodi sisački biskup Monsignor Vlado Kočić. Upravo je završila propovijed u kojoj je on među prvim stvarima istaknuo to kako sam Leopold Bogdan Mandić nikad nije htio odustati od svog hrvatskog državljanstva, nije htio preuzeti italijansko državljanstvo kada mu se nudilo. Biskup Kočić je to istaknuo kao primjer svima jer, kaže, danas neki, pa čak i vjernici, često zataje pripadnost hrvatskoj domovini i smatraju to nazadnim i on kaže upravo u tom smislu trebaju gledati primjer Leopolda Mandića. Inače, njegovo tijelo danas je ovdje došlo točno u 17 sati, okupilo se zaista mnoštvo vjernika. Kažu, veliki ovo dan jer u godini milosrđa upravo je hrvatski svedac proglašen jednim od zaštitnika i drago im je što je prvi puta od njegove smrti nakon više od 75 godina njegovo tijelo u njegovoj domovini. I više detalja u prilogu kolegice Srne Bijuk. Tisuće vjernika iz cijele Hrvatske, ali i susjedstva, dočekale su jednog od najvećih hrvatskih svetaca. Nakon 75 godina, tijelo Leopolda Bogdana Mandića ponovno je u Hrvatskoj. Svetac je došao u goste i moramo biti presretni. To se ne dešava tako često. Jako važan za našu vjeru. Sveti Leopold umro je 1942. Njegovo tijelo posve je očuvano. Mnogi to nazivaju čudom. Da mu je srce kao da je živ još. Sačuvano. Kako je to moguće? Pa zato što su čuda i vjerujemo u Boga. Svetim ga je 1983. proglasio papa Ivan Pavao II. Bio je kapucin i veliki ispovjednik, pa će se u Zagrebačkoj katedrali vjernici moći ispovjedati sve do ponoći. Toliko godina je bio samo u toj sobici ispovjedao. Čuo sam da je ispovjedao po 9 sati na dan, da je unaprijed znao što će grešnici reći kad će doći na ispovjed. Nakon Zagrebačke katedrale njegovo tijelo odlazi u župu Svetog Leopolda u Dubravi. Očekuje se da će zbog njega u župu doći više od 140 autobusa hodočasnika iz cijele zemlje. Koji su živjeli još u vrijeme Svetog Leopolda, pa su nam gotovo svi posvjedočili da Sveti Leopold nije nikoga osuđivao. Upravo zbog toga, od pape Franje proglašen je zaštitnikom godine milosrđa. Večeras živimo istinu da smo poslani drugima navještati radosnu vijest i upućivati ljude prema vječnom životu. U ponedjeljak tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića odlazi u Sloveniju, a nakon toga se vraća u Padovu. Dodajmo još ovdje, s obzirom da je Leopold Bogdan Mandić bio ispovjednik, da će se svi vjernici moći ispovjediti ovdje u Zagrebačkoj katedrali danas do ponoći, po potrebi čak i duže. Inače, tijelo će se još sutra moći obići ovdje u Zagrebačkoj katedrali. Svete mise počinju već od 7 sati ujutro, a u večernjim satima prevešće se u crkvu Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dubravi. Tamo će ga vjernici moći obići i vidjeti sve do nedjelje. Nakon toga, u ponedjeljak u jutarnjim satima iz Zagreba tijelo će se prevesti za Ljubljanu.